HDZ i Tomislava Karamarka loše je krenulo ovaj tjedan. Nakon što se počelo nagađati da će se Željka Markić ipak prikloniti Savezu za Hrvatsku, točnije HDSSB-u, iz Europske pučke stranke, Karamarko je dobio ozbiljno upozorenje. Predsjednik europskih pučana poručio mu je da Ruža Tomašić nikako ne smije biti na listi HDZ-a za izbore za Europski parlament, a koalicija HDZ-a i HSP-a dr. Ante Starčević već je dogovoreno. Uzevši u obzir da je upravo Ruža Tomašić na prošlogodišnjim europskim izborima osvojila najveći broj preferencijalnih glasova i uvelike pomogla HDZ-ovoj pobjedi nad SDP-om, bit će teško poslušati prvog čovjeka pučana u Europi i odreći se predsjednice HSP-a Ante Starčevića. Ruži Tomašić zamjeraju što se u Europskom parlamentu nije priklonila grupaciji pučana, već konzervativaca, a ostaje za vidjeti sljedeći korak HDZ-a. A s nama je večeras Ivan Tepeš, zamjenik predsjednice HSP-a Ante Starčević. Gospodine Tepeš, dobro vam večer i dobrodošli na naš Dnevnik. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, kako komentirate za početak upozorenje predsjednika Europske pučke stranke HDZ-u kako Ruža Tomašić se ne bi smjela naći na njihovoj listi za izbore za Europski parlament? Pa to mi ne shvaćamo kao upozorenje. Dakle, ako je neko vidio cijeli snimak tog razgovora, vidi se da je novinar postavio pretenciozno pitanje na kojem nije mogao dobiti drugačiji odgovor. Logika nalaže da predsjednik Europske pučke stranke na pitanje da li na nekoj zajedničkoj listi može biti neko drugi ako nije član Europske pučke stranke, logično da odgovori sa ne. Ali hrvatska realnost je nešto drugo. Dakle, u Hrvatskoj vidimo da Kukuriku koalicija ima također zajedničku listu gdje je na istoj listi socijalisti i liberali. Dakle, SDP pripada jednoj grupaciji u Europarlamentu, a IDS i HNS pripada drugoj grupaciji u Europarlamentu. Drugo, novinar je postavio krivo pitanje predsjedniku Europske pučke stranke. Dakle, lista HDZ, HSP, Ante Starčević, HSS, Hrvatska demokršćanska stranka, Zagorska demokratska stranka, Blok Umirovljenici zajedno i svi koalicijski partneri, to nije lista europskih pučana, nego je to koalicijska lista. Dakle, nije lista europskih pučana i evidentno je da pretenciozno postavljeno pitanje iziskuje odgovor koji je takav kakav je. Recite mi, jeste li u kontaktu s HDZ-om i hoćete li možda sada morati tražiti novog koalicijskog partnera? Mi smo u kontaktu s HDZ-om, mi smo očekivali da bi moglo biti nekih pitanja vezanih pred izbore, odnosno problema, zato jer smo dvije različite grupacije, ali smo mi već u 10. mjesecu prilikom jednog od koalicijskih razgovora definirali da će HSP dr. Ante Starčević, bez obzira šta pripada drugoj političkoj grupaciji u Europarlamentu, podržati predsjednika, znači kandidata zajedničkog za predsjednika Europske komisije, da to bude kandidata Europske pučke stranke, tako da smo mi u stvari sve naše nedoumice razjasnili još u listopadu. Sve ozbiljne političke stranke ne pripremaju se za izbore 2 mjeseca prije, nego skoro godinu dana prije. Dakle, očito je da je počela predizborna kampanja u isto vrijeme prošle godine krenuo je napad na gospođu Ružu Tomašić od strane premijera Milanovića na isti način. Dakle, preko njene izjave o gostima on je uputio poruku da kako može euroskeptik i osoba koja malo drugačije gleda na pitanja nekih nacionalnih manjina, on je to htio potencirati, može biti na zajedničkoj listi s HDZ-om. Vidimo da istu šablonu se koristi ove godine. Nama odgovara ako je Ruža Tomašić osvojila apsolutno najveći broj preferiranih glasova na toj zajedničkoj listi prošle godine. Ne vidimo razloga kada je ovako na ovaj način počela kampanja, da je evidentno da je Ruža Tomašić najjača osoba na toj listi, da će to biti tako i ove godine. Evo, spomenuli ste euroskeptike. Jeste li vi stranka euroskeptici? Ne, i to je također jedno od zabluda koja se proteže hrvatskim javnim prostorom. Mi niti smo euroskeptici, niti smo eurofobi. HSP Ante Starčević je eurorealistična stranka. Dakle, mi smo eurorealisti iz čistog razloga zato što mi gledamo, odnosno racionalno razmišljamo, znači analitički prema onome što radi Europska unija. Znači, mi se bespogovorno ne podliježemo svim diktatima Europske unije. Sve ono što Europska komisija naloži, mi razmotrimo to pitanje i dajemo eventualnu kritiku.
Dakle, to niti je eurofobija, niti je euroskeptik, nego eurorealist. Dakle, da sve promatrate sa dozom opreza. Evo, recite mi, čije vrijednosti brani Ruža Tomašić u Europskom parlamentu? Ona brani vrijednosti HSP dr. Ante Starčević. Dakle, naša je platforma braniti hrvatske nacionalne interese, što se tiče same Republike Hrvatske. Što se tiče Europske unije, platforma je ta da se mi zalažemo za malo jači utjecaj država članica u samoj Europskoj uniji, dakle da nije apsolutni diktat Europske komisije, odnosno Brisela, prema zemljama članice, nego da zemlje članice imaju što veću suverenost u odnosu na središnje tijelo Europske unije. Evo, recite mi, je li HSP Ante Starčević zapravo iskorištava HDZ kako bi osigurali mjesto u Europskom parlamentu? Ne, dakle HSP Ante Starčević i Hrvatska demokratska zajednica imaju potpisan dugoročni sporazum o suradnji. Nama je glavna intencija biti ona snaga koja će maknuti aktualnu Kukuriku koaliciju s vlasti. Sukladno tome mi smo sporazum potpisali pred zadnje europarlamentarne izbore. Ta lista je pokazala da je pobjednička lista. Iza toga smo izašli zajedno na lokalne izbore gdje smo polučili dobar rezultat. Zajedno smo na vlasti u 12 hrvatskih županija. Sukladno tome nastavljamo taj niz i bit će pobjednički na ovim europarlamentarnim izborima. Čeka nas predsjednički izbor gdje ćemo imati zajedničkog kandidata, gdje ćemo pobijediti. Naravno, kruna svega biti će parlamentarni izbor gdje će koalicija, dakle na čelu sa HSP Starčević, HDZ-om, Hrvatskom seljačkom strankom pobijediti na tim parlamentarnim izborima i uzeti odgovornost vođenja Hrvatske u svoje ruke. Gospodine Tepeš, hvala vam na ovom.